Pozdrav! Ja sam Petra, prijateljica Dobrog vjetra i željela bih predstaviti program Pospremi glavu koji već u svom imenu navodi dvije ključne stvari koje upućuju na uredan, kvalitetan i sretan život koji je ujedno i cilj samog programa. Program sadrži 7 modula koji su dugoročno u vlasništvu klijenta, također 5 vježbi koje blagotvorno utječu na podsvijest, ne samo na svijest čovjeka, 5 vježbi za samopoštovanje. Iako je program koncipiran, prvo rađen za žene, kao obraćam se ženama, na kraju na našoj platformi imamo velik broj muškaraca, iako vi jedni druge u samom programu ne vidite. Program također obuhvaća i 7 vježbi, odnosno 7 vježbi za analizu. Nakon svakog 7 modula postoji jedna pitanja za samoanalizu, kao i glavne misli predavanja u PDF-u nakon svakog modula. Moduli se otvaraju na tjednoj razini i nakon 7 tjedana otvoreni su svih 7 modula, možete im se vraćati neograničen broj puta kada god, gdje god želite. Bitno je da imate internet signal ukoliko se ih niste na neki način drugi spremali u svoj aparat. Također za sva pitanja, ja svaki dan po spremalicama, odnosno klijentima iz Pospremi glavu i muškim i ženskim odgovorim na sva pitanja diljem cijelog svijeta i upravo je zato napravljen program jer smo u različitim vremenskim zonama, a kao što znamo ljudi našeg govornog područja ima diljem planete. Eto, to je za onu prvu ruku o programu. Za sva pitanja stojim na raspolaganju i evo želim ovim programom ovakvim načinom širiti koncentrične kružnice dobra s velikim D i ljubavi s velikim Lj, što je moja misija.